Ja sam svjedok toga kad u prvom polugodištu djete istržalo pred autobusom, ali da nije udao. Ima naravno savjesnih vozača, ali ima i onih koji nisam sigurna ni da vide da imamo pješačke prelaze. A za vrijeme tih svojih pauza, ja sam bio neki dan baš vidio kad za vrijeme pauze, to je, svi idu negdje. Svi negdje idu, kad bi to mogli uspjeti da nam djeca ne izlaze iz kruga dvorišta, to bi bilo pa dobro. Pa evo, nadati se da ćemo možda i takve uvjete stvoriti da djeci možemo zadovoljiti njihove potrebe u krugu dvorišta. Samo apeliramo ako se išta može ubrzati, jer nekakva obećanja nama puno ne znači. Mi želimo nekakva djela. Jel voljel da imate uspolu kantinu, da ne morate na velikom odmoru? Ja volim. Manje znam, vješači. Jedina natječaj raspisati i da neko tu nekakvu vrstu usluga, kako bi je nazvali, ili to trgovina, ili to neka druge vrste, ugostiteljski objekat, možda i neka danas sutra i kuvarno da bude u školama, ako bi se stvorili uvjeti. Sam prilaz i sama cesta koja je tu, stručnjaci i nadležne institucije jednostavno trebaju odraditi svoje i dovesti sigurnost naše djece na najveću razinu, kako to zapravo jesu prava svih nas i naše djece. Da su samo viši razredi osnovne, to bi bilo malo jednostavnije. Ali mi ovdje imamo i niže razrede osnovne škole, od prvog do petog razreda, od kojih jednostavno ne možemo očekivati da se ponašaju apsolutno racionalno na cesti i na kompliciranom raskrižju, jer ne mogu jednostavno računati sve faktore s kojima se suočavaju. Na roditeljima je ujutro kad krenu, ili po danu nerezano, da obrate pozornost i uvijek da opomenu dijete, da pogledaju, naravno da pogledaju i s jedne i s druge strane i da tek onda prelaze.